Stormovi su sjajni. Odradili smo dobru svirku, publika je bila mnogo oduševljena našim nastupom, što smo i očekivali. Vidjeli smo poslije nas nastup Big Daddy Wilsona, koji je isto oduševio stvarno tehnikom i milozvučnim glasom i vokalnim sposobnostima. U svemu sjajan prvi dan, upravo je u tijeku svirka gospodina Charlija Musselwhitea, koji je nadmašio sva očekivanja. Posjeta ove godine je mogla biti bolja, ali to ćemo popraviti iduće godine, ja se nadam, sa još većim trudom i angažmanom festivala.